Fahrudin Kučuk, jedan od najvažnijih bosanskih pisaca za djecu, autor 20 romana, mnogih slikovnica, pjesama i pozorišnih predstava, te direktor Festivala dječje umjetnosti, otac je prvog djeteta ubijenog u opsadi Sarajeva. Njegova petogodišnja kćerka Aida Kučuk ubijena je 2. maja 1992. godine. Djelo Fahrudina Kučuka posvećeno je djeci, U ime ljubavi koja nadrasta bol. Reportažu za Kulturu sjećanja priredile kolege sa televizije Vogošća, snimatelj Almir Jusić i novinarka Azra Grbo. Fahrudin Kučuk, dječji pisac i lutkar, rođen je i odrastao ovdje na Širokači, gdje je proveo najsretnije i najljepše dane djetinjstva. U ovoj sarajevskoj mahali, uz igru i druženje sa prijateljima, završava 4-godišnju osnovnu školu. Rado se sjeća tih dana. Ova ulica je ovdje definitivno mene odredila za dalji, rekao bi, tog života, jer sam našao tu generaciju koja je najbliža meni. Pred nama su bile velike bašte koje su dominirale iznad starog dijela grada. Tu smo provodili vrijeme u igri i dakle ovo je mjesto na koje se ja jako ponosim, koje je definitivno utjecalo na mene i na neko moje određenje koje će postati sastavnim dijelom mog života. Već u osnovnoj školi koju završava na Bistriku, mnogo piše i radove objavljuje u dječjim novinama, pa ipak odlučio je krenuti drugim putem i baviti se poslastičarstvom. Vrijeme u voljenom gradu brzo prolazi, Fahrudin se ženi i postaje otac malene Aide. Supruga mu umire 5 mjeseci nakon poroda. Aida rano djetinjstvo uglavnom provodi kod majčine porodice, nane, dede i tetke. Početkom rata imala je 5 godina. Fahrudin se prisjeća posljednjeg susreta sa svojom razdraganom, plavokosom djevojčicom. Nažalost, zadnji put sam je vidio, to je bio 1. maj 1992. godine. Ima jedna knjiga i čak i predstava urađena, bio je lijep sunčan dan. Mi smo sjedili u Morčahanu i to je zadnji put bilo što sam ja svoje dijete vidio, držao je u naručju, milovao, ljubio, da bi ja svastiki i njenom mužu rekao da već Grbavica se znalo da je poprilično na 2 mjeseca prije toga barikade, ono, da ne idu dole jer su imali ovdje mogućnost da ostanu kod admirini roditelja. Međutim, oni su rekli da će samo otići na taj jedan dan, da pokupe neke stvari i da će se vratiti. 2. maja u Sarajevu vlada haos, zarobljeni predsjednik, a biju se i odlučujuće bitke za glavni grad. Fahrudinu predvečeri sa drugovima iz jedinice na Širokači čuje vijest da je u njegovoj ulici na Grbavici ranjeno dijete. Istih godina kao Aida, ali javljaju da je u pitanju dječak. U dubini duše osjeća nespokoj, predosjećajući da je riječ o njegovoj Aidi. Od svastike je saznao šta se je dešavalo tog kobnog 2. maja. Taj 2. maj kada je bila ta osudna bitka Sarajevo, ispred te zgrade su bila 3 četnička transportera. Iz tog pozicije su tukli i padale su granate i tako. U jedan od gelira koji je zakačio dijelom te zgrade, znači to je kao igla, njih je 6-7 bilo u jednoj prostoriji, a Aida je spavala. I jedini gelir kao iglica je našao put i preponsku arteriju. Oni nisu znali da je ranjena, nego u momentu moje svastu se učinilo da duže spava, pa je mislila je da se upiškla, iznijeli su je tamo u hodnik na svjetlo i onda su vidjeli krv. I tad su krenuli ti apeli. Ljekari su mi kasnije rekli da takva vrsta ranjavanja je vrlo teško zaustaviti krvarenje, osim ako nije na licu mjesta specijalista ljekar izvršiti tu ekstenziju. Bađa je na kraju iznio na rukama ispred tih četničkih transportera i oni su ih stavili u transporter i odveli u Lukavicu u kasarnu da bi tamo konstatirali smrt. Aidina dženaza je obavljena 8. maja u haremu Lubine džamije na Vratniku. Hvala Bogu da sam živ, da ima ko otići na mezar, da ima ko u stvari se sjećati, jer evo ovdje pred ovim spomenikom vidite ova imena. Samo oni koji su osjetili svu bol kad su im djeca ubijena i jednom godišnje, nažalost, dođu oficijalno ljudi i poklenu se sjenama ili kažu koju riječ. Naravno, niko od nas ne traži da plaće, da ga boli niko koliko boli onoga koje je doživio tako što. Ali generalno ovo je pozicija da shvatite da najveće zlo koje može iz ljudskog mozga izaći, to je taj prokleti rat. Nikad, nikad
nikome i nigdje se ne ponovilo i svim onima koji imaju premisli nekakvu da mrze nekoga, da žele nekom je da otmu, da ubiju, da Bog da im se nikad ne ostvarila takva želja. Nakon tragedije koju je doživio, Fahrudin počinje pisati za djecu, baviti se lutkarskim pozorištem, a rado glumi i Djeda Mraza. Nakon prve knjige Tajna zvjezdane sobe nastavlja objavljivati priče, slikovnice, zbirke pjesama i romane za djecu. Organizator je i festivala dječje umjetnosti koji se održava početkom maja, u vrijeme kada je njegova kćerka ubijena. Specijalna nagrada za dijete koje napiše najljepšu bajku nosi ime Aida. Meni je puno pomoglo što sam se vratio u ovaj svijet djetinjstva, u svijet djetinjstva koji je meni definitivno zaista jedna iskrena, istinska inspiracija i zahvaljujući tom radu, iskrenom radu sa djecom, pišući stihove, objavljujući kratke priče, romane, slikovnice, pravijući predstave, organizujući ovaj festival FEDU koji svake godine od 3. do 7. maja, našao sam, ja bih rekao, moram, u ovakvim situacijama s obzirom na prethodni dio razgovora, ne mogu biti emotivno posložen, ne mogu biti miran na taj način, ali mislim da je ono čovjeku, barem meni tao jedan dobar ventil koji mi, rekao bi, spašava i zdravlje i sve ono što je na um nekakav kod mene, a to je da još barem onoga što je u meni tog izvorišta i odredišta koje je primjereno djeci, da objavim, da ispišem, da napravimo novih predstava. Jednostavno, ono kao što rekao malo prije, neobaveznom razgovoru, da djeci načinim ja i moje kolege toplijim, ljepšim svijetom. Aida, prvo dijete ubijeno tokom opsade Sarajeva, danas bi bila 31-godišnja djevojka, a njen otac se često pita kako bi izgledala i čime bi se bavila. Često naiđem neke djevojce koje liče ili naiđem na generacije koje su stvari sad godište, koje su velike osobe, završile su škole, imaju svoju djecu. Poželim da sam u situaciji kao i drugi roditelji, da sam gledao kako dijete raste, pomagao, da vidim stvari šta će biti. Zar imaš šta ljepši u životu zato što je slijed stvari da imaš svoj dio tijela, da vidiš ko je, kako se očituje, koliko si ti u stvari, uslovno rečeno, pomogao da bude zdrava i normalna osoba. Bez obzira na tragediju koju je doživio Fahrudin Kučuk, dječji pisac, nastavlja svoju misiju, širiti ljubav i djecu uvoditi u čarobni svijet knjige i mašte, čuvajući sjećanje na voljenu kćerku Aidu do njihovog ponovnog susreta.